Prije svega želim izraziti sućut smrtno obitelji, smrtno stradale 45-godišnjakinje, kao i brz oporavak osobama koje su ozlijeđene u ovom nemilom događaju. Kao što je poznato, jučer, 1. srpnja, oko 20:10 sati, ova policijska uprava, operativno dežurstvo, zaprimila je dojavu kako se u ulici Capraške poljane, u mjestu Sisak, je došlo do pucnjave vatrenim oružjem i da je više osoba ozlijeđeno. Odmah po zaprimanju dojave, na teren su upućene sve raspoložive snage i krenulo se sa mjerama traganja za osobom koja je bila u bijegu, a koja se dovodila u vezu sa pucnjavom iz vatrenog oružja. Oko 00:50 sati osoba je uhićena i privedena u prostorije policije gdje se nad njom provodi kriminalističko istraživanje. U pucnjavi je smrtno stradala 45-godišnja ženska osoba, a 4 osobe su teško ozlijeđene koje su prevezene u opću bolnicu u Sisku i gdje su im konstatirane teške ozljede opasne po život. Prilikom intervencije lakše je ozlijeđen jedan vatrogasac. Liječnička pomoć pružena je i dvijema osobama, od koje je jedno dijete, a koje su bježeći zadobile lakše ozljede. U navedenom događaju u potpunosti su izgorile 2 kuće i 1 automobil, dok je 1 kuća i 1 automobil izgorjeli, ali ne u potpunosti. Osoba koja se sumnjiči za ovaj nemili događaj je starosti 58 godina. Naglasio bih kako se radi o vrlo složenom i kompleksnom događaju koje je policija, svi rodovi ove policijske uprave u najkraćem mogućem roku dovela do situacije da je počinitelj pod kontrolom. Mogu vam reći da su trenutno u tijeku provođenje hitnih dokaznih radnji u koordinaciji sa županijskim državnim odvjetništvom u Sisku, te drugi policijski izvidi koji će nam razjasniti cijeli ovaj događaj, motive počinitelja i okolnosti zbog čega se sve to dogodilo. Možemo li znati nešto o ozlijeđenim osobama? Nemamo nikakvu informaciju iz bolnice, pa čisto imate li vi? Dakle, u kakvom stanju su 4 teško ozlijeđenih i dvoje lakše, jesu li oni pušteni kući? Zadnja informacija je da su 2 osobe u jako teškom stanju, da se nalaze na respiratoru, a druge 2 osobe su, ajmo reći, van životne opasnosti. Je li vam počinitelj bio od prije poznat? Počinitelj nam nije od prije poznat, odnosno događaji koji su obuhvaćali njega nisu upućivali da bi bio spreman počiniti ovako teško kazneno djelo. Što znači? To znači da događaji koji su procesuirani prije više od 20 godina su beznačajni u smislu pozornosti koju je policija trebala poklanjati osobi, ništa nije upućivalo da bi isti mogao počiniti ovako teško kazneno djelo. A na što se odnose? Događaj se odnose na procesiranje prekršaja iz domene zakona o oružju, gdje je u sklopu pretrage kod istog pronađen i oduzet pištolj za šta isti prekršajno procesuje. I policija nikad poslije nije istraživala i imala ikakvog oružja kod te osobe? Ništa nije upućivalo u tom smislu, osoba je bila normalnog ponašanja i ne od interesa policije u tom smislu. Imate šta o oružju ovom koje je koristio jučer? Možemo li vas jedan po jedan? Evo, znamo li šta o oružju koje je koristio jučer? Je li to bilo evidentirano? U ovom tijeku kliničkog istraživanja ne mogu vam govoriti o tome, međutim, oružje, radi se o vatrenom oružju koje nije legalno.
I ne može biti legalno, to je. I ne može biti legalno. Recite, jučer je prilikom uhićenja, stanari su se javili da je bilo i prijetnje bombama, da se o tome može govoriti na U ovom trenutku ne bih o tome pričao više.